snimat ćemo ovaj objekat. Kako je ovdje lijepo bilo. Žao mi je zbog grafita na zidu, ali to su neki umjetnici ispisali. Kakav lijep prostor. Mi vam nećemo govoriti koje je ovo mjesto, ali oni koji znaju, oni će prepoznati. I onaj ko nije dugo vidio, možda nekom prilikom ima priliku da vidi i svoje imanje, a da pritom nije došao ili nije mogao doći, ali vidio je. Pa nadamo se da smo nekome učinili uslugu sa ovim sadržajem. Ma dole još kuća. I tu su sve kozije staze. Nadam se da možemo proći. Ja nisam bio ovdje veliki dobar dio godina. I iznenađen sam od mog posljednje posjete ovdje. I sada, za koju godinu, verovatno neće moći nikako proći.
Evo ovdje jedna lijepa kuća. Mi nećemo puno pričati. Dovoljno je da djela govori ono što se vidi. Ovdje može se prići lijepo ovom objektu. Znači kako je to bilo lijepo. Jes majstor stepenicu uradio sa ciglama nekim. Ovo je pečat u vremenu kako je nekad bilo. I ovo je taj nečiji dragocjeni pogled. Pogled dok živi neće zaboraviti. Kakva fina terasa. Ljepota. Ljepota baš je. Ovdje nismo bili ovdje. Jedan. Kakav lijep podrum za drva ostao.
Nevjerovatno. Ostruga je ušla u domove i pokazala da je ona ta koja vlada prirodom ako nema ljudi. Nekada je sijala za život, sada pokazuje prošlost.